Sada je napisao Andre Miller da Josha Smitha, ko se mora biti sponova, evo prilike očešće. Andre Miller, layup i Josh Smith, pogledajte kako su u zraku krenuli i zakucao ovdje loptu. Ovdje se odavde još ljepše vidjeti kako to lijepo izgledalo. Andre Miller, layup za Josha Smitha, ovaj sjajno krenuli i zakucao. Andre Miller, Josh Smith.